O navijačkom incidentu na autocesti Zagreb-Karlovac razgovaramo s mojim prvim današnjim gostom. To je sociolog, docent Krešimir Krolo. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Javljate nam se iz Pule, vaša znanstvena karijera vezana je za Zadarsko sveučilište, međutim dobro poznajete i Split, Hajduk, priču o Torcidi, njome ste se bavili i u svojim znanstvenom radu. Prije što počnemo razgovor, ja ću samo gledateljima reći da iz Velike Gorice upravo stižu i snimke na kojima se vidi privođenje uhićenih, dakle, pripadnika Torcide, koji će danas krenuti prvi radni dan u onaj pravosudni hodogram koji je predviđen za ovakve slučajeve. Pitanje je sada veliko i kako će suci tretirati cijeli događaj, sve okolnosti, koliko će biti voljni saslušati argumente navijača. Sjetimo se, dakle, koju argumentaciju oni nude s jedne strane, a sjetimo se i da policija ima svoje tumačenje zašto su u ovako velikom opsegu, ovako dramatično posegnuli za vatrenim oružjem. Ono zbog čega razgovaramo i sa gospodinom Krolom posebno jeste činjenica da je riječ o mladim ljudima, da je među uhićenima jedan maloljetnik, više mlađih punoljetnika. Gospodine Krolo, treba li ovaj incident nekoga iznenaditi ili objektivno, s obzirom na sve ono što se godinama ne rješava u hrvatskom nogometu, se trebalo očekivati kad tad nešto ovako? Za početak samo mala ispravka. Moj rad vezano za navijače je u sklopu stručnog projekta, znači izdan je samo u sklopu jedne knjige Udruga Naš Hajduk, gdje sam proveo istraživanje na preko 3000 članova udruge, anketno istraživanje i još fokus grupe koje su pokazale neka jako zanimljiva tumačenja i razmišljanja navijača po pitanju, mislim, i njih samih, ali i načina funkcioniranja kluba. Što se tiče ovoga što ste rekli, pa mislim, nije u smislu bilo preveliko iznenađenje s obzirom na ono što, sve što je više manje rečeno, onome što se i govorilo u sklopu svih dosadašnjih priloga koje sam imao prilike pratiti, međutim ne na onaj način kako obično taj narativ to pokušava nekako naglasiti. Ovdje mi imamo problema sa, recimo, stvarima, ja bih to nekako razdvojio na dvije stvari. Jedno su, recimo, ovi subkulturni rituali koji su vezani za sukob između navijačkih skupina koje, mislim, ako pogledate bilo gdje u Europi, naićete na pregršt različitih primjera i situacija i koje u tom trenutku traže nekakva različita postupanja i organizacijske prakse. Međutim, ovo što ovdje imamo, i tu sam više sklon stvarno uzeti kao validan argument ovo što se govori po pitanju različitih propusta u definiranju pravila i postupaka, jest nešto što je vezano za odgovor na pravila i na sustav u kojem znači pripadnici navijačke skupine Torcida i navijači Hajduka jednostavno nisu imali previše prostora u tome sudjelovati i oko toga imati neku svoju riječ. Dakle, došlo je do onoga što bih rekao nerazumijevanje i psihologije gomile, što znamo, znači, iz društvenih znanosti, pa onda bih rekao i sociologije gomile kada je u pitanju organizacija cijelih tih praksi. S jedne strane, kulminirajuća frustracija koja, i to moram stvarno naglasiti, važno je za javnost da to zna, da ovo nije, znači, sve što se desilo jučer nije, znači, jedan incident i onda okidač koji se desi u tom trenutku, nego je riječ stvarno o jednoj kontinuiranoj kulminirajućoj praksi koja stvarno teško može naći uporište u nekakvom argumentiranom i racionalnom obrazloženju. I druga stvar, znači, u svemu tome, znači, tu raste ta frustracija, raste ta rezignacija, ne samo, znači, na ovim utakmicama, na drugim utakmicama skidanje, ne znam, ono, doslovce do gola, pretresi, pretraživanja, kašnjenje na utakmice. Dovoljno je stvarno vidjeti različita iskustva navijača koji, opet naglašavam, i sami se to nekako u prilogu, nemaju tendenciju, niti idu s namjerom nikakvom drugom nego da podržavaju svoj klub, koji moraju prolaziti stvarno jednu torturu, ne mogu se drugačije izraziti cijelo. Pritom, kad već spominjete druge incidente, zamolit ću vas da prokomentiramo još jedan koji se dogodio na večer prije utakmice, i moram priznati, tada mi se kao novinar učinilo da je to već incident o kojem bi trebalo dovoljno pričati, ne razmišljajući iskreno onome što bi se eventualno moglo dogoditi kasnije. Riječ je o 9-godišnjem dječaku u kojem je nepoznata skupina punoljetnih muškaraca imala potrebu strgnuti dres zato što je bio to dres Hajduka u Zagrebu.
uopće situacija u kojoj, dakle, punoljetni muškarci imaju potrebu zaustaviti vozilo i maltretirati devetogodišnje dijete. Je li razina problema koje imamo sa ponašanjem dijela navijača takva da možemo očekivati neki drastičniji zaokret službi? Ma, mislim, ne, to bi stvarno bilo doljevanje ulja na vatru. Znači, ono kako ja to sve vidim, sve skupa, pazite, ove stvari, znači, mislim, to je stvarno jedan grozan incident, nema tu uopće spora, međutim, treba malo bolje ući u razumijevanje i logiku onoga što je vezano za, mislim, subkulturne rituale, pogotovo kada su utakmice visokog rizika, pogotovo kada je rivalitet takvog tipa u pitanju, pogotovo još u svemu tome kada je riječ o utakmici koja na nekakav način zaokružuje jednu poprilično napetu sezonu. Tako da ono što bih ja stvarno htio naglasiti ovdje jest da kada vi imate situaciju u kojoj znači niste na stadionu, nemate mogućnost znači stvarno obaviti najelementarnije stvari koje su svakom ljudskom tijelu potrebne, vraćate se znači natrag u takvim okolnostima, nemate mogućnost, znači put do Splita koji je pod pratnjom poprilično težak i naporan, nigdje nije osigurano, organizirano da bi se moglo to na neki način riješiti, vi morate onda biti spremni suočiti se sa situacijom koja je potencijalno mogla eskalirati. Tu govorimo o tom, znači, sociološkim dimenzijama, odnosno onim stvarima koje su vezane za upravljanje tih nekakvih potencijalnih frustracija i stresa, gdje bih rekao da oni koji su odgovorni, znači oni koji su definirali ta pravila i po pitanju ulaska na stadion, oni koji su asistirali, oni koji su provodili cijeli taj proces, jednostavno nisu napravili dovoljno da bi deeskalirali potencijalnu situaciju. Čudit se stvarno naknadno nakon svega toga kako se ovo sve skupa desilo, što je grozno, i za svaku osudu jednostavno prebacuje ponovno problem tamo gdje on stvarno nije u svom izvorištu. Izvorište je negdje drugdje i bilo bi dobro, recimo, za početak početi stvari mijenjati od vrha, a ne znači samo pritisak vršiti prema dolje. Znači napraviti cijelu jednu tu reorganizaciju, znači ponovnu resistematizaciju, ako hoćete, cijelo tog odnosa i vidjeti kako kažete treba krenuti od vrha. Koji je to vrh od kojeg treba krenuti? Ja. Pa mislim, pazite, cijeli ovo, mislim, što se ovdje sad spominjalo, mi imamo problem koji jednostavno neadekvatno adresira stvari koje su vezane za tretman navijača u hrvatskom nogometu. Ne možemo, stvarno ima proizvodna pravila, meni su osobno, ja ne bih sutra volio vidjeti niti na utakmicama Hajduka, Rijeke i Osijeka, da ne znam bilo koji klub dovodi pravila, ne znam, vezano za veličine transparenata, mislim da se mjere stvari kao da je riječ o nekakvim, mislim, vrlo strogo birokratskim stvarima. Navijački rituali su specifični, ako nema nekog otvorenog zazivanja mržnje po etničkim, rasnim, vjerskim osnovama, treba dopustiti da se jednostavno iskaže ono što se tu iskaže. Znači, to je one stvari koje spadaju dio navijačkog folklora. Radite tu nekako, znači, da sistematizacije su problematične. Rekli ste da ste se bavili u znanstvenom radu osluškivanjem, recimo to tako, navijačkih skupina. Što je ono što mislite da su ključne frustracije, odnosno što smatrate da je najvažnije što ste sami uočili u tom istraživanju? Pa, pazite, ovo su bile stvari, znači to istraživanje koje je provedeno je bilo vezano za to kako, recimo, vide klub, bilo isto tako vezano i za strukturu cijele, mislim, navijačke priče koja, mislim, i sad je ovo, moram to isto vama naglasiti, medijskim sada tretmanima, nekako na neki način se cijela priča opet homogenizira oko toga da je riječ o osobama koje, mislim, imaju problema sa artikulacijom svoje ljubavi prema klubu i da je uglavnom priča jednodimenzionalna. Međutim, tu se vidi da je stvar poprilično heterogena, da imamo različite perspektive, različite ulaze, na neki način je nadovezano na ono što je kolega Lalić radio sa svojim istraživanjem još 90-ih, sa Torcidom pogledom iznutra, koji pokazuje da ta priča nije jednoobrazna. I baš zbog toga što nije jednoobrazna, mislim, ta rješenja i taj tretman i taj odnos ne može biti na takav način zatvoren i zaključen. Treba postojati neka razina razumijevanja za ono isto što prolaze, znači, navijači kroz cijeli taj tretman, a imam osjećaj da on jednostavno nije ne osjećaj, nego rekao bih da baš je vidljivo da on nije dovoljno razrađen. Dokle god s te strane ne postoji neka razina, znači, prilaska onome što i navijači prolaze kroz cijelu tu priču, bojim se da jednostavno nećemo gledati situaciju koja će na neki način deeskalirati.
Ovo sada što se desilo je proizvod, stvarno ispričavam samo da pokušam dovršiti, ovo se stvarno što se desilo ovdje nije priča koja se desila, znači odjednom incident koji se desio na osnovu samo jedne utakmice, nego je jedna nagomilana frustracija koja se mogla ventilirati različitim, znači jednim drugačijim pristupom, jednim bolje organiziranim sustavom, kao što je mislim sa strane više aktera u ovoj polemici naglašen. Upravo sam se to htio pitati, je li moguće incidente ovog vikenda promatrati odvojeno od problema koji generalno muče hrvatski nogomet, uključujući i to da imamo bjegunce od hrvatskog pravosuđa koji se skrivaju u Bosni i Hercegovini i da postoji dojam, čini mi se, koji može povodljive mlade ljude gurnuti onda i preko ruba zakona, da se neke ozbiljne stvari ne rješavaju iako su svima vidljive. Da, pazite, ne. Znači, to jest dio te priče, to jest nešto što je mislim stvar oko koje treba otvoreno razgovarati, u kojem ova znači, perspektiva koja dolazi sa navijačke strane koja su djelovala jučer na incidentu ima svoje mislim, legitimne argumente. Povodljivost ne bi tu uopće naveo kao neku, znači kao da ispada kao da su izmanipulirani, to su mladi ljudi koji mislim imaju svoje mišljenje, imaju svoje stav, mislim što je najvažnije imaju percepcije onoga što prolaze i mislim društva u kojem žive. Znači u tom smislu gleda to kao nekakvu izmanipuliranost je stvarno pretjerano s tim da su prolazili, još jedan put naglašavam, ovo nije prva utakmica takvog tipa. Samo uzmite cijelu ovu sezonu, evo znači jedan zadatak, malo proći, proanalizirati kakvi su to tretmani bili, koliki su to bili kilometri, kakvi su to bili sve, koliko je toga trebalo proći, u kakvim uvjetima i koliko se znači svaki put vraćalo bez da je bilo incidenata ovakvog tipa. Da je uistinu riječ, kako taj argument govori, sa strane onoga što možemo čuti, sa strane ne znam, predstavnika Dinama i nekih drugih aktera u cijeloj ovoj priči, kao da je riječ o nekakvom kontinuiranom nasilju incidentima, to jednostavno nije točno. Stvari pokazala se nevjerojatna razina strpljenja, rekao bih čak, s obzirom na ono, ako se uzmemo znači, kao prosječnog građana, ako bi prolazio to sve skupa, mislim da bi davno to preraslo u neku ono, znači, recimo puno vidljiviju frustraciju. Znači, ja bih isto s ove strane pozvao, stvarno, mislim, svrha prvenstveno, znači, svi oni koji organiziraju, definiraju ta pravila, da promisle i da pronađu rješenje koje će uzeti u obzir ovo što su, mislim, nekakve specifične karakteristike, navijačke priče bez ovih nasilnih elemenata. Ulaziti s takvom razinom predrasuda, ulaziti s takvom razinom znači, jednog diskriminacijskog odnosa u startu je, mislim, protivno svemu onome mislim, što na kraju krajeva nastoji u ustavima ove države. Slažem se, gospodine Krolodar, svakako ne bi priča o ovom incidentu smjela završiti samo na procesuiranju ovih 40-ak mladih ljudi, nego na jednoj ozbiljnoj analizi. Puno hvala na uključenju. Docent Krolo sa Zadarskog sveučilišta bio je uživo s nama u Novom danu. Hvala vam.